Dragi gledatelji, ovo je još jedna epizoda Spark Talksa. Naša današnja gošća nam je došla iz susjedne nam Hrvatske. Međutim, svoj put prema ovamo je započela iz dalekoga Manchestera. Kako je to biti portfolio menadžer jednog od akceleratora u UK? Kako je to raditi za Youth Bank International? I kako je biti projekt menadžer projekta koji potiče žensko poduzetništvo? Reći će nam moja današnja gošća Helena Habdija. Helena, dobrodošla. Hvala, drago mi je da ste me pozvali. Helena, uvijek, jednom si bila kod nas, bila si naša gošća i mentor našim startupima i toliko pozitivan utisak si ostavila i na nas i na naše startupe da nam je uvijek drago da te ugostimo. Tako još jednom od srca jedna velika dobrodošlica za tebe. Da li možeš za početak naše gledatelje upoznati s tim tko je Helena Habdija? Pa evo, ne znam, meni je ovoga... Jako je teško, mislim, svima kao i meni prezentirati sam sebe. Tako da ono što mogu reći recimo iz poslovnog nekog backgrounda je to da sam donedavno bila portfolio community manager u Dotvrđu akceleratoru u zadnje 4 godine skoro. Radila sam sa Tech for Good startupima u Manchesteru, Sheffieldu i Leedsu. To su bili iznimni ljudi, iznimni founderi koji stavljaju utjecaj i impact u svijetu i mijenjaju svijet na bolje prije recimo onog što je poslovni model i sve ostalo. Znači, bilo je stvarno užitak raditi s takvim ljudima i sa savršenim timom. Također, moj cijeli background je u školstvu. Zapravo nekakvoj edukaciji i prije godinu i pol počela sam raditi za Youth Bank International koja daje i osnažuje zapravo mlade ljude i daje im bolju povezanost sa zajednicom kroz razvitak životnih vještina. Također sam nedavno preuzela projekt, kao što si rekla, aurora.hr koji potiče žensko poduzetništvo u Republici Hrvatskoj, a nadam se i u regiji. Da. Evo, prva stvar, kad si ušla ovdje, rekla si prije 5 tjedana sam se preselila u Hrvatsku. Znači, Helena, ti si jedna od onih osoba koja je otišla vani da bi se vratila u svoj rodni kraj i nastavila karijeru tu i dala doprinos. Pa koji je razlog tvoga povratka? Mislim, Engleska, Manchester, bila sam gore, zbilja svi sanjaju o tome, ali ti se vratila. Pa vratila sam se iz nekoliko razloga. Tu su definitivno životni prioriteti, kvaliteta života, ali i to što mislim da sa svojim znanjem i iskustvom mogu veći impakt napraviti u regiji. I to je ono što sam malo više osvijestila kad sam bila ovdje u prošle godine u lipnju i srpnju, kada sam radila kao entrepreneur residence baš u Sparku i u drugim organizacijama, gdje sam vidjela koliko stvarno moje iskustvo rada sa drugim startupima ima utjecaj ovdje. Zasigurno ima. I rezultat se po tvom odlasku vidio i zbilja se inspirirala i nadahnula mnoge naše startupe. Mogu reći da si bila jedan od omiljenih mentora. Ne smijemo generalizirati, ali... Da ću se zacrveniti. Može, može. Ti si dobar dio svoga vremena provela u BiH kao expert in residence, to si nam sada i naglasila. Mentorirala si i startupe i mlade poduzetnike, međutim na sličnim stvarima si radila i u Engleskoj gore. Da li se razlikujemo? Znači, mi koji radimo, poduzetnici smo, radimo startupe u Bosni i Hercegovini i ta ekipa, znači naši vršnjaci koji se to rade u Engleskoj. Pa ima puno sličnosti ili ima puno razlika. Ono što mene fasciniralo kad sam došla ovdje, vidjela sam koliko ljudi imaju želje, volje, motivacije nešto napraviti. U jednoj okolini koja definitivno nije niti razvijena, niti toliko poticajna kao što je ona u Engleskoj. Ovdje kada je ekosistem još uvijek na početku i kada ljudi zapravo rade sve od nule, jako je teško naći potporu koja je omogućena vani. Ali to ih ne spriječava da naprave jako velike stvari. Ono što je također velika razlika je u tome što se ovdje startupi fokusiraju, founderi fokusiraju na biznis model. I kako vrlo rano ispitati ima li njihova ideja tržišnu vrijednost i jednostavno to provesti u djelo. Dok recimo možda u Engleskoj više se nakon to nekog dijela ide na investiciju.
i na traženje investicija, ne toliko na, nije naglasak toliko na biznis model. Što mislim da je iskreno rečeno veliki plus, jer puno brže se dobije taj product market fit i puno brže se dođe do tog nekakvog trekšena, a i zapravo rada biznis modela. Da, pa naučeno je u Bosni i Hercegovini i generalno na Balkanu da se bori. Da. Ne dobiva se sve na pladnju, pa možda i to jedan onako razlog što se malo više trude, mladi imaju motivacije. Helena, svestrana si, radiš puno, stvarno iza sebe imaš puno uspjeha, jako pozitivne komentare imamo na tebi kao osobu u biznesu. Reci mi, što te motivira? Vjerovatno nekada dođe period kada možda ne znaš šta bi, ne da ti se raditi, umorna si. Što je ono što te gura naprijed da daješ 100% od sebe? Pa, to si lijepo rekla, jer stvarno mi svi imamo te nekakve ups and downs i stvarno nismo svi na istoj razini motivacije, niti na istoj razini produktivnosti, ajmo to reći. Ono što mene motivira je taj napredak koji se vidi, koji ja vidim u drugim ljudima. Ono što mene motivira je kad vidim druge ljude koji postaju uspješni. Ono što me definitivno motivira je to da možda me motivira ta ljubav prema mom poslu. Ja stvarno volim svoj posao, stvarno mislim da bi svi koji rade neki posao trebali voljeti taj posao i koliko to nije slučaj da bi trebali preuzeti rizik, trebali to osvijestiti, jednostavno napraviti taj korak i promijeniti to, što ja i jesam napravila. Ali jednostavno imam taj nekakav, osvijestila sam što me vodi u životu, koje su mi to vrijednosti koje i prioriteti koje imam u životu, koji su mi važni, i baš zbog toga što je moj posao koji radim vezan za njih, jednostavno i motivacija ne nedostaje. Da, to je ono kada kažu pronašao si sebe. Tako je. I ono što me još motivira je to što cijelo vrijeme učim. Učim kao mentor od ljudi koje mentoriram, učim kao trener od svih koji tome su, učim kao project manager, učim na svakom poslu koji radim i to učenje koje stalno je stalno i to nešto što me tjera da recimo rastem mi jako puno znači. Helena, ja znam da ti puno čitaš i čak u par navrata kada si došla kod nas i mentorirala nas, imala si prijedloge za dobre knjige koje bi nam mogle pomoći i u osobnom i u profesionalnom razvoju. Da li imaš neku dragu knjigu, neku koja te možda fascinirala ili baš da ti je ostala u sjećanju, koju bi preporučila našim gledateljima? Da, istina, jako volim čitati, jako puno čitam. Ima jako puno knjiga i teško je izabrati ono koja je recimo mi najdraža. U zadnje vrijeme čitam dosta Murakamija, ali čitam i jako puno knjiga koje su vezane za startup i startup svijet. Postoji nekoliko knjiga koje su me recimo nekako odredile, možda su me nešto naučile da malo kritički razmišljamo o svijetu i tako dalje. Možda jedna koju sam pročitala na faksu je ostala stvarno veliki dojam na mene, a ta je od Huxleya Vrli novi svijet. Iz najvećeg razloga što stvarno nas uči da kritički razmišljamo o životu oko sebe i da stvarno preispitujemo one vrijednosti koje su nam važne. Znači, ta knjiga. Ta knjiga, mislim, kažem, ima jako puno knjiga koje su mi drage, ali recimo da je ova koja me stvarno ostavila na prvu loptu jako velik dojam na mene. Sad bar znamo koja će se knjiga naći na našim policama u budućnosti ovdje u Sparku i nadam se da ćemo svi se generalno posvetiti malo više tome da kritički razmišljamo out of the box i da rješavamo neke probleme koji trebaju biti riješeni. Evo Helena, mi tradicionalno svaki naš Spark Talks završavamo sa porukom za naše gledatelje kojom ih pokušavamo i motivirati i dati im neki vjetar u leđa da rade ono što vole i što žele. Pa koja je tvoja poruka, neki savjet koji bi ti njima ovako poručila sada? Pa ono što bi ja definitivno poručila je da je potrebno preispitati sebe i razmisliti što je ono što nas u životu voli, što mi želimo raditi u životu. Jer uspjeh
nije nešto što treba netko drugi definirati, nego to je ono što definiramo mi. I ono što je uspjeh za mene nije uspjeh za tebe ili za bilo kog drugoga. I mislim da bi definitivno savjetovala svakome da preuzme rizik, da preuzme odgovornost na sebe, da stvarno naprave ono što žele u životu. Helene, hvala ti na poruci. Ja ću se prva pridržavati toga jer uvijek imaš fine i zanimljive savjete za nas. A tebi još jednom iskreno hvala na odazivu u naš Spark Talks. Izbilja je bilo onako ugodno i lijepo družiti se s tobom danas. Hvala vam. Očekujemo te ponovo u Sparku. Uvijek. Nekad u budućnosti. Sad si nam ipak bliže. Nadam se brzo. Da. Dragi gledatelji, sa nama je danas bila Helena Habdija koja je imala divne poruke za sve vas što nas gledate. Ovo je bila još jedna epizoda Spark Talksa, a za više ovakvoga sadržaja zapratite naš YouTube kanal, lajkajte nas i naravno šerajte nas. Budite mi pozdravljeni do sljedećega puta. Ćao!